Glavni cilj europskog projekta Icarus je razvijanjem zelenih načina prijevoza putnika smanjiti štetne posljedice koje nastaju masovnom uporabom osobnih automobila. U sklopu projekta opremljen je 40 godina stari vlak koji će uskoro početi prevoziti bicikliste na relaciji Pula-Buzet. Istra Bike Train danas je predstavljen na pulskom željezničkom kolodvoru. Cijeli projekt vodila je Istarska razvojna agencija sa Hrvatskim željeznicama kao partnerom. Nakon istraživanja tržišta u Istri smo vidjeli da je jako potrebno novi modaliteti prijevoza. Radi se o cikloturizmu jer vidimo da sve više turista i domaćih vozi bicikle. Htjeli smo ekološki spojiti središnju Istru s obalom. Imamo jako puno biciklističkih staza u Istri. Tako da iz ovog projekta koji je vrijedan 16,5 milijuna kuna osigurali smo prvi vlak u Istri gdje mogu biciklisti doći i razvijati ljepote Istri. Ovo je dizel motorni vlak HŽ putničkog prijevoza koji je prilagođen tako da je napravljen prostor za prijevoz bicikla. Cilj je bio zajedno sa Istarskom razvojnom agencijom da se potiču putovanja, znači sa obale prema unutrašnjosti, prema onim destinacijama gdje je razvijena biciklistička infrastruktura kako bi HŽ putnički prijevoz dao poticaj razvoju cikloturizma u ovom području. I tako da je jedan taj projekat osmišljen, evo već kroz razgovorima imamo na neki način ideje i da se još jedan vlak kao takav prilagodi i da se ova priča razvoja cikloturizma, znači u istarskom području uz pomoć HŽ putničkog prijevoza značajno nastavi, jer u biti HŽ putnički prijevoz i potiče, znači čisti ekološki prijevoz i u skladu sa ciljevima Europskog zelenog plana. Cilj ovog projekta, ali i budućih koji su najavljeni, je revitalizirati istarsku željeznicu koja je već 3 desetljeća zapuštena, odnosno u nju se ne ulaže ništa. Naime, samo u ovaj vlak Istra Bike Train je preko europskih fondova uloženo preko 2,5 milijuna kuna. U budućnosti neki dugoročni plan je revitalizirati ne samo putnički promet, već i teretni. Podršku projektu Icarus, ali i budućem razvoju željeznice u Istri dali su istarski župan Boris Miletić i saborski zastupnik HDZ-a Anton Kliman. Željeznica ima sigurno veliku perspektivu, o tome pričamo već 30 godina i drago mi je što je sad došlo vrijeme da i naša država može iskoristiti sredstva Europske unije koje omogućuju tako velike infrastrukturne projekte. Šteta je da je došlo do propadanja željeznice u toj mjeri ovih zadnja 3 desetljeća, ali gledajte, nikad nije kasno. Ovo je jedan primjer kako se može koristiti željeznica za jedan intermodalni prijevoz, dakle omogućiti kako našim stanovnicima u Istri, ali jednako tako i posjetiteljima, da se ukrcaju na vlak, ponesu svoj bicikl, otiđu u neko mjesto u središnjoj ili sjevernoj Istri, provedu lijepi dan u prekrasnoj prirodi, voze bicikl kao najbolji kad govorimo o ekologiji, najbolje prijevozno sredstvo i nakon toga opet sa biciklom ukrcaju se nazad na vlak i doći doma. Naša ideja i kao političke stranke, ali isto tako kao reći ću to, centralne državne stranke i stožene stranke u Hrvatskom saboru je da se putnički promet kompletno, ali i teretni promet modernizira u Istri i da dobijemo jednu modernu, ekološku, brzu prugu kroz Istru u punom smislu riječi.